U crkvi Svetog proroka Ilije u Janji tradicionalno je obilježena slava ove crkvene opštine i mjesne zajednice Janja. Najprije je služena svečana liturgija, nakon koje je ulicama Janje prošla litija sa mnogobrojnim okupljenim vjernicima, te upriličeno lomljenje slavskog kolača u porti hrama. Mi smo počastovani da je zaštitnik ovoga mjesta, zaštitnik svih nas koji ovdje živimo, sveti prorok Ilija, veliki Božji prorok, koji se jedan od rijetkih živ uzdeo na nebo, na plamenim kolima, ognjenim kolima, radi čega je i zaštitnik svih onih koji mu se istinski mole. Istinsku vjeru u jednoga Boga ispovjedao je sveti prorok Ilija, na taj način pokazujući da živi pravim životom i da ide putem spasenja. Primjer svetog Ilije i njegovu jaku vjeru treba da slijede svi hrišćani, rekao je u obraćanju vjernicima starješina hrama u Janji. Da nisu bogati oni koji imaju puno, nego su bogati oni koji su zadovoljni sa onim što imaju. Jer sve što imamo jednoga dana, čije će biti? To nećemo iznijeti prez lice Božije. Samo ćemo iznijeti naša dobra djela. Od 1996. godine pri hramu u Janji djeluje kolo srpskih sestara Kosovka djevojka koje broji 13 članova. Od 2010. počela je s radom i Svetosavska omladinska zajednica, a jedna od najinteresantnijih aktivnosti pri ovom hramu je duborezačka radionica koja je počela s radom 2010. godine.